Uspješni mladi poduzetnici Borna i Kristijan, junaci naše rubrike Bolja Hrvatska, savjetovat će i hrabriti nove mlade poduzetnike. Kroz forum koji će otvoriti, moći ćemo davati savjete, to je odgovarati na upite novih poduzetnika. Za početak daću primjer mladim ljudima da se može uspjeti i kao student, znači da se može pokrenuti tvrtka, da se mogu uočiti prilike. Borna priznaje da bi mu savjet iskusnog poduzetnika prije 10 godina bio zlata vrijedan. Da sam ja imao takvu priliku prilikom početka, prilikom podizanja firme, puno bi mi to pomoglo. Ovakav čovjek mora učiti to sve na svojoj koži, da ste to teže i sporije. Savjete će sigurno potražiti Mirna i Ivan. Njihova poslovna ideja na natječaju je osvojila prvu nagradu, što im mnogo znači. Znači veliku, recimo, potporu sa strane motivacije da neko ipak vrednuje naš rad, trud, ideju. Tako da definitivno ćemo razmotriti da to još više i još bolje razradimo. Nadamo se da ćemo u iduću godinu dana realizirati ideju i da ćemo uspjeti dobiti što više korisnika. Pokretači imaju ambiciozan cilj. 50 otvorenih poduzeća u sljedećoj godini, u 2013. godini. I potporu resornih ministara. Otvaranje studentskih poduzetničkih inkubatora sigurno predstavlja vrlo kvalitetan put u rješavanje i gospodarske krize i ogromnog problema velike nezaposlenosti mladih ljudi. Mnogi uspješni projekti i multinacionalne kompanije krenuli upravo iz studentskih klupa. Tome se nadaju i studenti koji su danas predstavili svoje poslovne ideje.